Kako ste se vi nosili s njegovim temperamentom? Jer znamo da je dosta temperamentan igrač, čovjek. Pa mi smo ono vrijeme imali najviše problema da ga nagovorimo da on ozbiljno počne igrati rukomet. Opće nije bilo sporno li on dobar ili nije. Nego da on prihvati sve te uvjetke kako se u jednoj grupi treba ponašati. Kad je on tog probao, a probali su i pokojni Velimir Kljajić i Zdravko Zovko i ja, kad smo to uspjeli i kad je on ozbiljno počeo se s tim baviti, onda je Hrvatska postigla najbolje rezultate i on je bio najbolji na svijetu. Iz kojih razloga sad to više tamo ne štima unutar reprezentacije ili oko toga, to ja ne mogu komentirati jer ne znam. A stao sam na stranu Golože, ako se trener je sigurno dugo razmišljao i kad je donio jednu odluku, onda ne treba stalno oko toga, oko borat. Mata, kad je to donosio je tu odluku, rekao, sigurno je znao šta će biti sljedeći mjesec dana ponovljamo. Da, a gledaj što je Ivica sad rekao. Ja to pratim više tu njemačku televiziju i tamo sam bio 13 godina, pa pratim ovaj, i njemački rukomet. Svaki trener ima neku svoju viziju kako bi to trebalo izgledati. Ova četiri igrača, ona četiri igrača. Kad smo jednog izabrali da on to vodi, onda mu trebamo vjerovati. Ne treba odmah nešto tu bora, zašto nije ovaj, zašto nije onaj. U krajnjoj liniji, kad završi prvenstvo će se znati. Prestali su i veći igrači na svijetu su od njega prestali igrati, pa taj sport i dalje ide i dalje postiže rezultati. Nama je svima krivo. Može će se opet vratiti za godinu dana, možda sljedeće prvenstvo. Ovaj put je tako ispalo, odluka je donesena i sad je nepristojno to stalno stavljati u prvi plan. Zašto?